I stoga bih iskoristio ovu priliku da se zaista od srca zahvalim svima vama koji aktivno sudjelujete u stvaranju dodane vrijednosti grada Umaga, dajete dio sebe. Naravno, prije svega, tu su gospodarstvenici. Hvala im. Obrtnicima isto tako, naravno, ribarima, poljoprivrednicima, komunalcima i svim radnicima. Partikolare, gdje Marcello Mastrojani i Sofia Loren provode cijeli dan zajedno 38. u Rimu. Gledajte, taj film dobio Oscara 76 godina. A ako želite, Giro ga je Ettore Scola, jedan veliki italijanski redatelj, krasni italijanski film. Ako želite više shvatiti hrvatsku politiku, pogledajte njegov drugi film iz 76. koji se zove Brutis Porky et Catilina. Dakle, ja sam kao dječak prvi puta došao u Umag, sjećam, 77. godine. To je bilo vrijeme kad su hoteli radili u siječnju i kad su ih svi mogli priuštiti učitelji i malo bolje plaćeni radnici. To je bilo vrijeme kada se hoteli nisu zatvarali, radili su cijelu zimu, možda nisu radili profit. Ja kao dječak ovaj grad u stvari pamtim kao nešto dosta razvijeno. Vrlo razvijeno, već tada. Ali okolica grada i unutrašnjost Istre je bila siromašna i možda više zapuštena. Danas, to je enormna razlika i ovaj dio je jedan od ugodnijih, možda ne najbogatijih, ali sigurno ne siromašnijih dijelova zapadne Europe. I na to možete biti ili ponosni ili sretni da u takvom prostoru živite. Ja vam želim da, s obzirom da ste nešto bogatiji od hrvatskog prosjeka, da se izborite kada je god to moguće za svaki euro iz europskih fondova, jer ti europski fondovi su u stvari jedini smisao našeg boravka u Europskoj uniji. Znam da to ovdje nije najpametnije reći, to je italijanska granica, tu je dosta Talijana, ovaj prostor je osjetljiv. Ovdje, ajde da kažem, riječ dvije o tome pa ću se vratiti kratko na ovu drugu temu, ovdje nakon 45. godine došlo do jednog organiziranog ili spontanog etničkog čišćenja. To vi doma čim nećete reći, ali to je istina. Dakle, ovdje je bila jedna velika povijesna nepravda. Jedan narod koji ovdje bio jako zastupljen je otišao, jedan mali broj je ostao. I Istra se s time nekako naučila nositi i civilizirano živjeti. Po tome ste rijetki u Europi. Jedini život. Svega. Ovo je jedna regija posebna gdje se spajaju sjeverna Italija, Furlanija, Istra, Hrvatska, Slovenija. Jedan krasan lijep prostor za život, bez konflikta, bez nasilja, bez pravog rata, jako dugo i daj Bože da tako ostane. Ali Europa kao Europa je užasno komplicirana za upravljati, užasno komplicirana za donositi odluke, za usklađivati politike i na kraju sve ostaje na tome da ako si u prosjeku manje razvijen u odnosu na najbogatije države, da izvučeš iz tih europskih fondova sve što možeš izvući. I kao takvi vi ste jedna od perjanica Europe. Cari concittadini, o cittadini, stojite mi dobro i što bi rekli u Dalmaciji, zdravi bili i veseli, sretno vam namjer.